U posljednjoj utakmici 14. kola Premier lige Bosne i Hercegovine i ujedno hercegovačkom derbiju Široki Brijeg i Zrinski su na Pecari podijelili bodove odigravši 1-1. Zrinski je sjajno otvorio utakmicu, nakon lijepe akcije Žižević je asistirao, a Igor Žužinov savladao Bilobrka za 0-1. Širokobriježani su imali svoje šanse u prvom poluvremenu da dođu do poravnanja, međutim na odmor se otišlo sa minimalnom prednošću za Mostarce. Nastavak je donio još žešću ofanzivu Širokobriježana, redale su se prilike pred golom sjajnog Hadžića, ali rezultat se nije mijenjao sve do druge minute sudijske nadoknade, kada je Brazilac Wagner pogodio za konačnih 1-1. Treba reći da je susret na Pecari obilježio i mali ispad navijača Širokog Brijega koji su izvjesili transparente u znak obilježavanja 20. godišnjice vukovarske tragedije, nacionalističke parole kojima definitivno nije mjesto na našim stadionima.